radost je kad se smiješ. Kad je neko vedar i smije se. Ja se radostan kad perem zube. Jesam ti radostan kad grizeš nokte? Nisam. Radost je slušati emisiju za djecu Kocka Vedrine. Subotom u 10.15. Dobro vam jutro, dragi slušatelji. I ove subote unosimo tračak vedrine u vaše domove, a kako drugačije nego zanimljivim sadržajima, gostima i pozitivnim porukama. Tako i danas u naš studio dolazi jedna zanimljiva gošća. Vokalno-plesna grupa B-Stars djeluje u sklopu plesnog studija B-Dance iz Mostara, a čine je djeca uzrasta od 8 do 14 godina. Njeni voditelji su Željka Zovko Bošnjak i Boris Zovko. Osnovni cilj ove grupe je ostvarivanje glazbenog programa njegujući dječju i glazbenu i scensku kreativnost, glazbenu pedagogiju te populariziranje glazbene umjetnosti kroz pjevanje i ples. Pobrali su u svom dosadašnjem radu simpatije velikog broja malih i velikih glazbenih simpatizera zahvaljujući jedinstvenom spoju pjesme i plesa. Njezinim osnivanjem pokrenut je prvi takav program ne samo u Mostaru, nego i u cijeloj Bosni i Hercegovini. Vokalno-plesna grupa B-Stars do sada je snimila nekoliko autorskih pjesama, video spotova. O njima ćemo malo više govoriti u našoj današnjoj emisiji, a tu je s nama jedna od članica grupe, mlada glazbenica Sara Penavić. Dobro jutro Sara i dobrodošla na valove radio postaje Mir Međugorje. Dobro jutro i vama i slušateljima radio postaje Mir Međugorje. Možeš li nam se, Sara, na početku emisije kratko predstaviti? Koji si razred, u koju školu ideš? Kao što ste najavili, ja sam Sara Penavić i dolazim iz Mostara. Učenica sam 7. razreda osnovne škole Antuna Branka Šimića i 4. razreda osnovne glazbene škole Ivana Plemenitog Zajca. Učim svirati violinu, prekrasan instrument. Dio sam orkestra malih violinista i školskog orkestra. Od malih nogu članica sam katedralnog dječjeg zbora Slavuj. Volim prirodu, druženje i igru s prijateljima. Stoga biti izviđačica odreda izviđača Radobolja i trkačica atletskog kluba Sanus Motus. Pravo je zadovoljstvo. Evo Sara, čini mi se brojne obaveze, brojne aktivnosti u tvom mladom životu, osim škole, evo violina, izviđačica, trčiš, kako sve to uspiješ uskladiti? Koji je tvoj tajni recept? Pa stižem, nekada se zna dogoditi da je malo gužva, ali kada odaberete ono što volite i imate odlične nastavnike, ide to. Do sada sam odlična učenica u obje škole. Jednostavan je recept. Slušam na satu dok nastavnici objašnjavaju. Pišem redovno zadaću. Redovito učim i tako da je škola pravo zadovoljstvo. I poseban pozdrav mom razredu 7.2. Evo, lijepo Sara, uza sve ove tvoje pobrojane aktivnosti koje čini mi se rado ispunjavaš, kako smo kazali u samom uvodu, ti si i članica vokalno-plesne skupine B-Stars. Koliko već dugo i što ti točno pruža ova grupa i njen program? Tako je, članica sam vokalno-plesne grupe B-Stars koja djeluje u sklopu plesnog studija B-Dance. Pjevamo i plešemo i to je super. U pripremama za nastup svaki detalj je važan. Kroz kreativne radionice učimo o pjevanju, scenskom nastupu, pripremamo koreografiju, učimo o ponašanju na sceni, snimanju studiju i još mnogo toga. Sudjelovanje na kulturnim manifestacijama, festivalima i natjecanjima na kojima smo osvajali prestižne nagrade, kao i grupa
i samostalno. Rezultat je individualnog i zajedničkog rada B-Starsa i naše trenerice Željke Zovko Bošnjak, koju puno pozdravljam i zahvaljujem joj na svemu. Trenerica nas uči pjevanju, ali razgovara s nama, savjetuje, potiče, pa i zagrli. Uči kako da pomažemo jedni drugima i poštujemo se. Sretna sam jer odrastam uz glazbu, jer pjevanje me usrećuje, a glazba pokreće i ples raduje. U ovom klubu se pjeva i pleše, ali i druži i zabavlja. Što je vjerojatno najljepši dio. Prošli si vikend Sara na najljepši mogući način predstavila svoju grupu, grad Mostar i državu Bosnu i Hercegovinu na dječjem glazbenom festivalu Šareni vokali, koji je nastao 2010. godine u sklopu obilježavanja 140 godina Somborskog pjevačkog društva. Ono što ovaj festival razlikuje od drugih festivala dječje glazbe jeste nagrađivanje isključivo dječjih talenata i njihovih vokalnih sposobnosti. Djeca pjevači su u prvom planu te se vodi računa o interpretaciji, intonaciji, scenskom nastupu svakog sudionika. Ti si osvojila 3. mjesto, na što si, vjerujem, jako ponosna. Pa možeš li nam prenijeti ovdje u emisiji svoje dojmove sa ovog festivala? Svako novo pjevačko iskustvo me čini ponosnom i bogatijom, jer upoznajem drage ljude i nove gradove. Tako je bilo i prošlog vikenda. Sudjelovala sam na dječjem glazbenom festivalu Šareni vokali. Predstavila svoj klub, grad i državu s pjesmom Dobrodošli svi i osvojila 3. mjesto. Intonacija, scenski nastup, sve mora biti odlično. Lijepo je poznati nove prijatelje, natjecatelje koji dolaze iz Hrvatske, Slovenije, Srbije, Crne Gore, Makedonije. Na završnoj svečanosti bilo je posebno. Svi smo zajedno zapjevali i uživali u glazbi. Ponosna sam i na sudjelovanje na Međunarodnom dječjem festivalu Razigrane note 31. prosinca 2021. osvojila sam prvu nagradu za kompoziciju. Bio je to odličan novogodišnji poklon. Na Međunarodni dan djeteta na malom kompozitoru i 2. mjesto za interpretaciju. Dolaze uskoro i novi nastupi i natjecanja, kojima se uvijek radujem. Nadamo se i jedna nova pjesma. Evo, sada ćemo kratko predahnuti, dragi slušatelji. Imat ćemo, evo, i zadovoljstvo da poslušamo Sarinu pjesmu Dobrodošli svi, koja je, kako smo kazali, osvojila 3. mjesto na festivalu u Somboru prošli vikend. Nakon toga ćemo nastaviti ovaj zanimljivi razgovor. Mašti krije se maleni tajni svijet, tamo se pleše, smije se, tamo ja mogu sve. U tom svijetu stanuju vile i kraljice, tu me od tuge čuvaju srebrene zvjezdice. Na krilima mašte sada ja letim i želim što prije
ovom svijetu stanuju vile i kraljice. Tu me otuke čuvaju srebrene zvjezdice. Na krilima mašte sada ja letim i želim što prije u tu zemlju da sletim. Svi dobro došli svi u zemlju radosti, noć ja skreni. Nastavljamo dakle, dragi slušatelji, razgovor sa predstavnicom vokalno-plesne skupine B-Stars Sarom Penavić. Već smo u uvodu rekli kako ova grupa snima pjesme, video spotove i tako na najljepši način njeguje glazbenu i scensku kreativnost. Uskoro izlazi video spot za pjesmu Nek mir vječno vlada, koji je sniman upravo ovdje u Međugorju i Herceg etno selu. Što nam, Sara, možeš kazati o toj pjesmi? Koje su njezine poruke? Pa tako je. Uskoro izlazi video spot za pjesmu Nek mir vječno vlada. Ljepšu lokaciju naši treneri nisu mogli odabrati od Međugorja. Mjesta mira i molitve u koje dolaze hodočasnici iz cijeloga svijeta. Stihovi naše pjesme glase: sve što želim je da mir vječno vlada, to želim srcem cijelim, cijelom svijetu sada. Scene koje smo snimali u Herceg etno selu će sigurno biti zanimljive i malima i velikima. Ambijent kamenih kućica i životinja koje smo hranili, prizori iz prirode, stvarno smo uživali tijekom snimanja. Ali neće sve otkriti. Pogledajte i poslušajte video spot koji nam uskoro stiže. Evo, znači, jedno malo iznenađenje ostavljamo našim slušateljima i gledateljima. Također s ponosom možemo utvrditi kako je naš kraj bogat po prirodnim bogatstvima koje trebamo čuvati našim budućim generacijama. Vođeni tom mišlju i potrebom ekološke i ljudske osviještenosti, vaša grupa je snimila još jednu pjesmu koja se zove Čuvajmo našu zemlju planet. Na kojim ste sve lijepim lokacijama snimali ovaj video spot i o čemu govori ta pjesma, Sara? Video spot Čuvajmo našu zemlju planetu snimali smo na različitim lokacijama. Prava razglednica Hercegovine. U Mostaru, na Gorancima, Blagaju, vodobatu Kravice u Ljubuškom, kuli Hercega Stjepana Kosače, s koje seže prekrasan pogled. Ovom pjesmom smo željeli prenijeti poruku da čuvamo našu zemlju planetu, da bude mirisna i čista i da uvijek sjaj blista, da uživamo u čistom zraku, pitkoj vodi i ljepotama naše Hercegovine, u prirodnim i kulturnim bogatstvima koje ima. Sara, evo, za sami kraj naše emisije, možda da uputiš jednu poruku našim mladim slušateljima, tvojim vršnjacima koji je slušaju. Što je ono najljepše što mogu činiti u svojoj mladoj dobi, osim naravno školovanja, druženja s vršnjacima? Moja poruka slušateljima Kocke Vedrine je da ne žurimo odrasti, jer biti dijete najljepša je stvar. Odaberite aktivnosti koje volite. Preporučujem glazbu i ples.
radujemo se svakom novom danu i jedni drugima. Evo, dragi slušatelji, čuli ste ovu lijepu poruku od Sare Penavić, mlade glazbenice iz Mostara. Sara, hvala ti puno na dolasku, na svoj pozitivnoj energiji koju si unijela u naš studio jutros. Mi ti od srca želimo puno uspjeha u tvom daljnjem radu, u svim tvojim aktivnostima, a naravno i svim članicama vokalno-plesne skupine B-Stars. Hvala vam što ste me pozvali da gostujem u vašoj emisiji. I pozdrav svim slušateljima Radio Postaje Mir Međugorje. Dragi slušatelji, mi ćemo imati sad prigodu na kraju emisije poslušati dvije pjesme koje je Sara najavila u tijeku emisije. Nek mir vječno vlada i čuvajmo našu zemlju, planetu. I sve što želim je da mir vječno vlada.
od dima smoga i visokih zgrada, miris na